imaju neki cilj, neki plan, imaju neki motiv da dođu ovdje i onda idu dalje, normalno. Recimo taj Panter, on je vjerovatno osjetio da ovdje ima lidersku poziciju, da ga navijači vole, da mu je trener našao pravu ulogu, mislim da njemu ništa ne fali ovdje. Da je otišao u Barcelonu, da je otišao, ne znam, u neki klub, ja nisam siguran da bi imao ovu ulogu i ovaj status i da bi igrao ovako. Prije Partizana nije igrao ovako. Velike prednosti tih igrača koji mogu da prepoznaju, ej, bolje je da ostanem ovdje. Jer druga je priča u Milanu, druga je priča u Realu, druga je priča u Barceloni, tamo si jedan od mnogih, tamo radiš ono što ti se kaže u smislu, normalno i ovdje radiš ono što ti se kaže, ali tamo si ipak, imaš malo veću konkurenciju, roster ima 17-18 igrača, tako da se često i van tima Real po 5-6 igrača sjedi uvijek sa strane. To su sad odluke igrača, kogoda ostane, meni se sviđa da je ostao, da je osjetio da ovdje može još napredovati i da ovdje se osjeća dobro.